U Hrvatskoj je danas 1975 novih slučajeva zaraze koronavirusom. U posljednja 24 sata imamo gotovo 3000 osoba na bolničkom liječenju, dok je preminulo 75 osoba. U Brodskoj bolnici dr. Josip Benčević zbog COVID-19 liječi se trenutno 59 osoba, u Novogradiškoj još 26, što je sve zajedno u županiji 85 pacijenata, 18 više nego jučer. U zadnja 24 sata pristigla su 73 nova pozitivna nalaza, a najviše novih slučajeva ima grad Slavonski Brod 27, te Nova Gradiška i Cernik po 6. Od posljedica zaraze preminula je jedna osoba, a na respiratoru je 13 pacijenata. Unatoč nešto manjim brojkama novo zaraženih zadnjih par dana, raste broj hospitaliziranih u Brodsko-posavskoj županiji, što je zasigurno znak da smo daleko od povoljnije situacije koja se očekuje uvođenjem strožih mjera. Za sada su naši kapaciteti dovoljni, za sada se naša zdravstvena struka odgovara na ovu bolest. Imali smo mi kojekakvih problema u tehničkom smislu, pa naravno i onom drugom kadrovskom i tako dalje, ne znam, od opskrbe kisika, od samih voda. Morali smo ponekad prenamijeniti i imati određene građevinske radove, dovod kisika u bolnicu i tako dalje, objedinjen iz jednog centra i tako dalje. Ponekad je teško dobiti na tržištu sad od ovih setova za dijagnostiku do samog kisika i tako dalje, ali sve smo za sad uspjeli to odgovoriti, zahvaljujući prije svega ljudima u bolnicama, u zdravstvenom sustavu, da ih ne nabrajam, naravno u županiji. Tako da mogu reći da za sada uspijevamo to, bez obzira koliko je teško, ali to uspijevamo, da se ne treba širiti panika, ali ono što je najbitnije je da mi budemo svjesni, da mi sami čuvamo sebe i da budemo odgovorni. Nove i strože epidemiološke mjere stupaju na snagu 21. i 23. prosinca u ponoć, a prema novim pravilima na jednom mjestu smije će se okupiti tek 10 osoba iz dva kućanstva, dok nas od 23. prosinca pa do 8. siječnja čeka ponovno ograničavanje kretanja među županijama te uvođenje propusnica. Kafići i restorani ostat će zatvoreni sve do 10. siječnja. Mi hodamo po jednoj žici, s jedne strane naravno da je zaštita zdravlja naših stanovnika, a s druge strane očuvanje gospodarstva. I vrlo teško je odrediti gdje je ta granica, vrlo teško je napraviti da sve skupine budu na određen način zadovoljne. Iz razloga što vidjeli smo, kada zatvorimo sve, naravno tada očuvate zdravlje, međutim gospodarstvo u tom slučaju strmoglavo pada. S druge strane, vidite, ako neke mjere popustite, ako vidite da se gospodarstvo malo diže, onda imate povećani broj zaraženih, što naravno nikako nije dobro. Ukupan broj zaraženih osoba na području Brodsko-posavske županije od početka epidemije i prvog zabilježenog slučaja 17. ožujka sada iznosi 6463. Samo u ovom tjednu imamo 595 novo zaraženih. Pod mjerom samoizolacije trenutno su 2362 osobe, 161 više nego prethodni dan.